Dodjelom medalja i pehara najuspješnijim ekipama u muškoj i ženskoj konkurenciji uspješno je okončan svjetski kup u raftingu u Banja Luka Vrbas 2021. Šampionski pehar osvojile druga posada Rusije, rafteri iz Tomska. Drugo mjesto pripalo je prvoj ruskoj posadi, a treće rafterima Banjalučkog Daja kluba. Kod dama dvije ruske posade zauzele su prva dva mjesta na pobjedničkom postolju, dok su treće bile Rumunke. Ipak krenimo redom. Nakon prvog takmičarskog dana nije puno toga nagovještavalo da će konačni poredak biti upravo ovakav. Poslije dvije slalomske trke rame uz rame stajale su dvije ruske posade. Druga je dobila slalom, a prva head-to-head, dok su u sprintu triumfovali banjalučki rafteri. Nismo baš presretni, ali smo zadovoljni. Pokazali smo da možemo sa najboljim ruskim timovima da se nosimo u par sekundi, što je vrlo pohvalno i imamo dobar kostur za sva naredna takmičenja koja nas očekuju, pogotovo zato što je ovo disciplina R6, a svjetsko prvenstvo je u Banja Luci za dvije godine, gdje bi mi trebali da dođemo, to je neki vrhunac, a ovo je ruska ekipa koja će tamo biti, tako da oni su uvijek u nekim medaljama i u kombinacijama za najveći plasman, tako da smo mi odmah iza njih, tako da se mi možemo nadati najboljem rezultatu na tom svjetskom prvenstvu. A sve u svemu, proteklo je fair, sportski, borba je bila maksimalna do samog kraja. U kanjonu smo bili na nuli, ovdje smo izgubili 4 sekunde u cilju i to je to. Nakon gotovo 8 godina kapitan ženske posade rafting kluba Kanjon Milena Kolobarić okušala se ponovo u sportskom raftingu i to u ruskom čamcu. Veslala je za branku. Tako je, uvijek za branku, i ovom prilikom zahvaljujem se i curama svog tima koje sam pokušala da okupim, ali nažalost mnoge cure nisu ovdje u BiH i ja ih pozdravljam ovom prilikom i nadam se da će biti prilike da sljedeće godine da dođemo ovdje i da se spustimo i odveslamo za našu branku i vječnog kapitena, ne samo kanjona nego i reprezentacije Bosne i Hercegovine. Kako su te primile Ruskinje? Fino, stvarno fino, samo eto malo teže se sporazumijeva, ali meni je ovo domaća staza, tako da ja sam ovdje veslala, znam, ali nikad, kao što kažem, nikad Vrbas nije isti kao ni svaka rijeka. Oni su stvarno super cure i eto, pokušali smo da ostvarimo što bolji plasman. Rusi su po ko zna koji put bili zadovoljni organizacijom, banjalučkim gostoprimstvom, rijekom Vrbas. Zato kažu i rado dolaze na sva takmičenja u Banja Luci. Mi smo pravoslavni ljudi, u Sibiru su mnogi vjerujući i za nas je ova zemlja sveta. Ovamo smo putovali ispunjeni ljubavlju i radošću prema vama. Vidimo u svakom selu osmijehe ljudi, vidimo da se jedni drugima osmjehujemo i htjeli smo da nastupamo što je moguće spremniji, da pokažemo da je u hladnom, dalekom Sibiru i cijeloj našoj ogromnoj državi rafting značajan vid sporta kojim se bavi mnogo ljudi. Za nas je to visoko profesionalni vid sporta i vjerujemo u olimpijsku budućnost raftinga i vjerujemo da je Rusija jedna od najmoćnijih država u ovom sportu. Drago nam je što smo pobijedili ozbiljne i jake protivnike kao što je Daja klub, koji ima ogromnu istoriju. Upravo taj klub je za nas uvijek bio primjer. Srećan sam što su naši momci uspjeli pokazati da su dostojna konkurencija i veoma mi je drago što smo pobijedili. Medalje i pehare su najboljim rafterima uručili predsjednik Skupštine grada Banja Luka Mladen Ilić i banjalučki gradonačelnik Draško Stanivuković. Svjetski kup u raftingu je, kako kažu, još jedanput pokazao da su Banja Luka i Vrbas poželjna sportska destinacija i da to moramo iskoristiti. Svi zajedno smo svjesni, ako se vratimo malo unazad i one 2009. godine kada smo imali priliku jedno od prvo ozbiljnije takmičenje da organizujemo na Vrbasu, znamo šta nam je značilo za turizam, za sport i sve ono što je usko vezano za to u gradu Banja Luci. Pored naravno svih nekih drugih stvari za kojih je svijet čuo kad je Banja Luka u pitanju, to je bila jedna nova razglednica našeg grada i trebamo svakako ići u tom smjeru. A Vrbas još jednom je pokazao i dokazao zašto je posebna rijeka i zašto je jedna od najljepših rijeka u svijetu, a prije svega simbol našeg grada. Tako da treba zajedno da dodatno razvijemo potencijale Vrbasa, riječnih sportova, raftinga svakako, i svakako čestitam našoj ekipi Dajak klubu koji su osvojili treće mjesto, što opet govori da je naša ekipa i naši momci zaista u jednoj dobroj kondiciji, da im trebamo dati punu podršku. Minulog vikenda na Vrbasu su veslali najbolji svjetski rafteri. Učestvovalo je 12 timovi 6 zemalja. Banjalučka posada, ekipa Daja kluba Banja Luka, okitila se bronzanom medaljom. Kup je posvećen tragično nastradaloj Branki Štulić, vječnom kapitenu Banjalučkog rafting kluba Kanjon.